Udruga GRAK djeluje već 10 godina. Imamo razne programe i aktivnosti. Između jedna od njih je keramički atelje Petrinja. To smo pokrenuli zato što smo htjeli stvoriti prostor u kojem se mogu ljudi kreativno izraziti, ali isto tako u kojem se mogu družiti, u kojem mogu razmijeniti neka svoja iskustva i u biti u kojem ćemo njegovati našu tradiciju keramike, jer je Petrinja grad lončarstva i keramike. Naša udruga je također jedna od nositelja zaštićenog kulturnog dobra, dakle lončarstvo na području Petrinje. I danas smo jako sretni evo što imamo tako puno mladih ljudi koji žele naučiti samostalno izrađivati keramiku. Ja bih se htjela i zahvaliti i gradu Petrinji i Hrvatskom domu što smo tu dobili prostor u Centru za mlade Laura, koji je jedan prekrasan prostor i evo mi smo oduševljeni što baš ovdje možemo imati naš prvi glineni laboratorij, tak smo ga nazvali, jer ovo nije škola, ovo je zabava, ovo je mjesto na kojem ćemo eksperimentirati s glinom, probat ćemo razne tehnike. Cilj nam je ove mlade ljude zainteresirati zbilja za glinu tako da mogu samostalno dolaziti u naš keramički atelje i mogu apsolutno besplatno i dalje koristiti i glinu, i materijale, i boje, a isto tako i ajmo reći, nas starije mentore koji smo ovdje i predavači i koji smo svi volonteri, jer jednostavno želimo našu ljubav prema keramici podijeliti s ovim tu ljudima.